Dobar dan. Evo nas kraj groba obitelji Karion iza župne crkve Svetog Nikole u Poljanici. Kad je Marijedone Karion naslijedila dvorac i imanje, naslijedila je patronat nad župom. Što je značilo da se treba brinuti o župi i pomagati ju. Da je ovdje pokopana svjedoči nam još nešto. Ne samo da je željela biti pokopana sa svojom obitelji, nego pokazuje da je osjećala vezu s ovim krajem. Naime, prije smrti više nije imala energije, snage brinuti se o vođenju dvorca, pa je prodala ga i zadnje dane svog života proživjela je u svojoj kući u Zagrebu u Bosanskoj ulici. Da je bila neobična osoba, još imamo 2-3 detalja. Naime, mi smo ljudi 21. stoljeća, svijet prije 100 godina je bio drugačiji. Iako je to već u mnogo čemu bio moderan svijet, susretao se stari svijet, stare običaji sa nečim što je novo. Naprimjer, ona je smatrala da djevojčice trebaju ići u školu. I školovati se, učiti. U to doba ljudima su djeca trebala da im rade na polju, a ne da idu u školu. A da ne zapadnemo u predrasude od kao seljacima, koji su kao glupi. A idemo malo u Beč. U samom Beču, krajem 19. stoljeća, kad se na studiju medicine pojavila prva djevojka, bilo je profesora koji su iz protesta odbijali predavati. A za djevojke koje su htjeli ići u školu i učiti, tvrdilo se da će očelaviti. Još je po nečemu bila osoba koja bi više spadala u današnje vrijeme, a ne u ondašnje. Naime, onda nije dala tuči životinje, posebno krave, konje i pse. Danas ako to radite, završit ćete u zatvoru. No onda je to bio uobičajeni dio svijeta, prihvatljivo ponašanje. U čemu je još bila drugačija? Znači, ona je tog psa puštala u kuću. Pas mora biti vani, njemu je tamo mjesto. A danas smo obrnuli stvar. Ako je pas vani, isto ćemo ga prijaviti društvu za zaštitu životinja. Pas je danas u kući, pa i na krevetu. Ljudima onoga doba pas u spavačoj sobi, to je bilo nešto apsolutno neprihvatljivo i sablažnjivo. Još nešto. Bila je vegetarijanka. U doba kada je meso simbol sreće i obilja, kad su ljudi gladni. Nemojmo zaboraviti još jednu dodatnu stvar. Nije se radilo samo o zastarjelim oblicima poljoprivrede nego Prvi svjetski rat je donio strašnu pustoš i neimaštinu, a onda još svjetska ekonomska kriza 30-ih. Meso se jede, ali tako je bilo i u davnoj prošlosti, samo za Božić, Uskrs i kad su veliki radovi da ljudima da snagu, na primjer prilikom košnje. I sad zamislite, taj naš puk, velika gazdarica, ne jede meso, a ono ti daje snagu. Stvarno neobična žena. Još nešto. Ipak, ponekad je malo prekršila pravilo. Znala je, zamislite, pojesti hrenovke. Očito to nisu hrenovke ko danas i ovih, da tako kažemo, supermarketa. Ko zna od čega ih rade, vrlo sam sumnjičav prema tome. To su bile teleće hrenovke iz zagrebačkih mesnica. O tome mi je čak i moj pokojni otac svjedočio tamo još ranih 80-ih, kad je pričao kako je u svom djetinjstvu, ranom djetinjstvu u Zagrebu u drugoj polovici 30-ih jeo te hrenovke i da je to bilo nešto posebno i da je to imalo poseban miris. Iako je bila vegetarijanka, ponekad je još svoje goste znala da oni jedu meso. Pa imamo jedan zapis da ih je znala počastiti sa pilećim paprikašem i sa žutom, ljutom rakijom. Ujutro je jela malo mlijeka, odnosno bijelu kavu točnije, sa kruhom koji se posebno za nju pekao. Mlijeko je bilo samo od jedne krave, koja je bila samo za nju. I zamislite čuda, ona je s alkoholom dezinficirala ruke.
Evo danas 2020. kaže dezinficirajmo ruke. Doista zanimljivo. Na kraju o njenim navikama, nešto o dvorcima, ali o našim ljudima iz prošlosti. Pogledajte u našoj Bistrajskoj kuharici. Javite nam se putem Messengera. Zanimljivih stvari ima. Hvala lijepo.